Lijep pozdrav svima, dobrodošli još jednom na računalo.com portal. Moje ime je Božidar Komarić, a danas ćemo ukratko vam pokazati u ovom video prilogu što nam donosi novi Samsung Galaxy S Wi-Fi 5.0 tablet. U stvari ovo je kao neka vrsta hibrida između tableta i smartfona, kako neki kažu, no ipak uzmite u obzir da je ovdje riječ o tabletu, bez obzira što ima ekran od 5 inča. Evo idemo pogledati prvo što se nalazi u kutiji, u lijepoj bijeloj kutiji, gornji se nalazi sam uređaj, a ispod uređaja u samoj kutiji ćete pronaći uputstva, zatim ćete pronaći punjač, USB kabel i slušalice. Idemo reći riječ dvije o samom uređaju, dakle njegov vanjski izgled. Što se tiče samog dizajna, vidite i sami da je sa svih strana crne boje, dakle jednostavnog je dizajna. Ekran je od 5 inča, a sada ćemo samo ukratko pogledati s čim raspolaže što se tiče ulaza i izlaza sa bočnih dijelova i sa stražnje strane ćemo vidjeti, naravno. Ovdje s prednje strane, dakle, uz ove standardne tipke, s obzirom da se radi o Android uređaju, dakle i Android standardne tipke, veliki ekran 5 inča, a ovdje se nalazi VGA kamera za, naravno, videokonferencije. Sa gornje strane pronaći ćete samo ulaz, dakle, za micro SD kartice. Ako pogledamo sa desne strane, nalaze se, dakle, ovdje je tipka za paljenje i gašenje i ovo je tipka za pojačavanje i smanjivanje tona. S donje strane pronaći ćete ulaz, dakle, za USB kabel, odnosno ovdje možete naravno uključiti i punjač, kao što vidite i sami. Dakle, to je taj ulaz, ovdje se nalazi mali mikrofon i ovdje je naravno ulaz za slušalice. Sa lijeve strane vidjet ćete da nema nikakvih ulaza i izlaza. Sa stražnje strane također situacija zanimljiva. Ovdje se nalazi kamera sa bljeskalicom. Jedan zvučnik, drugi zvučnik, dakle uređaj raspolaže sa dva zvučnika. Idemo sada pogledati i kako ovaj uređaj radi. Dakle, kao što smo rekli, radi se o uređaju koji radi na Androidu, radi na Android Froyo 2.2. Samo paljanje možete ga paliti ovdje sa desne strane, dakle ovdje, ili sa tipkom ovom dolje, nije bitno. U svakom slučaju, dakle za otključavanje ekrana, to je to, i ovo vam je prvi ekran od Samsung Galaxy S Wi-Fi 5.0. U stvari radi se o 7 ekrana, ovdje vidite oznake je od 1 do 7, dakle 7 ekrana osnovnih početnih imate na početku. Zanimljiva stvar je kod ovog uređaja je da gdje god se krećete nemate povratnu tipku za kao naslovnicu, odnosno uvijek vam je naslovnica jedan od ovih 7 ekrana, vraćate se na onaj ekran na kojem ste zadnji puta bili. Dakle, ako odete na primjer u opcije, odnosno ili još bolje u aplikacije i tu nešto radite, kada se vratite nazad, vratit će se na isti ekran na kojem ste bili. Što se tiče samog rada, klasika, dakle, kada potegnete ovaj dio odozgora prema dolje, tu se nalaze klasične funkcije, dakle Wi-Fi, Bluetooth, GPS, zvuk. Ovo je auto zakretanje ekrana, dakle ako ne želite da vam se ekran automatski zakreće, onda trebate isključiti tu funkciju. I ovdje, dakle, notifikator, odnosno obavijesti što je sve u posljednje vrijeme napravljeno. Dakle, osim ovog prvog osnovnog ekrana, tu se nalaze i predefinirane neke tipke kao što je glazba, video, pretraživač i aplikacija. Dakle, što se tiče glazbe, to je glazbeni player koji prilično dobro radi, isprobali smo ga i odlična glazba, odličan je zvuk, to su stvari, o tome se radi jer zvučnici prilično dobro rade ova dva od zada. Evo sad ćete čuti i sami. Dakle, ova dva zvučnika su glavna za audio. Naravno i ekran se ovdje također zakreće. Sljedeća stvar, dakle, sljedeća tipka koja je na redu ovdje dolje predefinirana je web pretraživač. Dakle, potrebno je da je uključena Wi-Fi veza, s obzirom da ovaj uređaj ima samo mogućnost Wi-Fi spajanja.
Dakle, iako izgleda kao smartfon, ovo je u stvari tablet, iako ima 5-inčni ekran, već postoje i neki smartfon uređaj koji imaju 5-inčni ekran, no međutim, ovo je ipak tablet, dakle ne možete razgovarati na njega, telefonirati, ne možete slati SMS poruke, no međutim ako i postoji negdje Wi-Fi veza, možete se spojiti i odrađivati sve ono što inače radite na internetu, čitati mailove, pretraživati web stranice itd. Što se tiče samih aplikacija, one se nalaze ovdje, dakle ovdje su neke predefinirane, neke smo instalirali. Evo, s obzirom da je ovo, ajmo reći, jedna zanimljiva igračka, ovaj uređaj, s obzirom da nije komunikacijski uređaj, dakle nije smartfon. Smartfon u svojoj definiciji ima, dakle, smartfon, dakle pametni telefon, na ovaj uređaj ne možete telefonirati, no međutim, možete izvesti neke trikove, recimo instalirate Skype, pa možete kupiti određeni broj kredita i telefonirati na fiksne telefone, no to nije ona prava stvar. No međutim, prilično zanimljiva stvar je, s obzirom da i ovo odlična pod navodnicima igračka i odličan poklon za klince koji vam na taj način neće moći nabijati račune, može se samo spajati preko Wi-Fi-a i downloadati igre recimo preko Android Marketa i igrati se, s obzirom da i ekran je prilično kvalitetan i taj igrači dio odrađuje prilično dobro. Evo, mi ćemo pokušati pokrenuti jednu od igara kako bi vidjeli kako to funkcionira. Igranje je zaista prilično glatko, s tim dijelom smo, moramo priznati, dosta zadovoljni. Evo, probat ćemo jedno od ovih nivoa. Dakle, evo, sami možete vidjeti kako dobro radi ovaj dio. Dakle, prilično glatko. Dakle, sama grafika ne bi trebala biti problem. Ovdje čini nam se da procesor dovoljno dobro odrađuje svoj posao koji bi trebao, tako da samo igranje ovdje bi trebalo biti čisto zadovoljstvo. I eto, toliko dakle o ovom uređaju. Družili smo se nekoliko minuta uz Samsung Galaxy S Wi-Fi 5.0. Zanimljiv uređaj, inače izašao je i Wi-Fi 4.0, još manji ekran, 4-inčni ekran. Ovo je 5-inčni ekran, kao što smo rekli na početku, prilično zanimljiva igračka, prilično kvalitetna, solidna, sve radi korektno i solidno, no ne možemo reći da je nešto više od toga osim same igračke, s obzirom da nema komunikacijske mogućnosti. No, u svakom slučaju, s obzirom i na njegovu cijenu, neslužbeno možemo reći da se u Hrvatskoj prilično dobro prodaje jer je cijena njegova manja od 1300 kuna. Eto, toliko, lijep pozdrav od Božidara Komarića. Cijelu recenziju Samsung Galaxy S Wi-Fi 5.0 možete pročitati na našem portalu www.racunalo.com. Link vam je bio cijelo vrijeme na ekranu. Čujemo se u nekoj drugoj recenziji.